pčele. Kukci koji imaju jednu od ključnih uloga u očuvanju zdravlja ljudi i planeta na kojem živimo. Proizvode med koji je tisućljećima u ljudskoj prehrani, a još su važnije za širok spektar biljaka koje oprašuju. Sve što pokupe s cvjetova pčele unose u košnice i tu počinje naša priča o apiturizmu u Karlovačkoj županiji. Dobar dan, evo izvolite, uđete u našu api-inhalacijsku kućicu. Pa kad govorimo o apiturizmu, govorimo zapravo o spoju između poljoprivrede s jedne strane, u konkretno pčelarstva i to pčelarstva s dodanom vrijednošću i turizma kao takvog. Govorimo o jednom autentičnom iskustvu gdje ljudi koji se bave poljoprivredom, koji uzgajaju pčele, koji mogu ponuditi jedno dodatno iskustvo za turiste koji borave na tom području. Do 2027. Karlovačka županija želi postati najinovativnija destinacija apiturizma u Hrvatskoj. Ne želimo biti destinacija masovnog turizma, konkretno u slučaju apiturizma. Općine stojimo loše, jedna Istra ima 6 registriranih apiturističkih komora, Karlovačka županija ima 4. Prva je otvorena prije 6 godina u Grabovcu, godinu poslije u Dvorjancima, treća je otvorena u Ogulinskom Boštu i četvrta u Dugoreškim Starim Selima. Mi smo sada u Koritima na kućnom broju 22 kod OPG-a Čubrić, gdje se vrši apiterapija, odnosno i medene inhalacije, udisanje zraka iz košnica. Znači ovdje se provode api inhalacije iz košnica koje služe znači za dobrobit ljudskog zdravlja. Vidi se pčelice kako ulaze i izlaze, odlaze na pašu i donese nam vrijedne stvari iz prirode. Funkcionira na taj način znači da su pčele u košnici, tu je poseban inhalator koji je spojen na košnicu. Prilikom dolaska damo im maskicu koja se stavi na ovaj uređaj. Palimo, ovdje imamo potencijometar i uvlačimo. Znači udiše se smjesa isparljivih spojeva iz meda, propolisa, matične mlječi i feromona koje proizvode pčele. Sve dobro od prirode što imamo. Znači ta smjesa blagotvorno djeluje na ljudski organizam, može pomoći kod niza zdravstvenih tegoba. Većinom dolaze znači koji ima nekih problema sa dišnim putevima, sa sinusima. Pčela neutralizira alergene iz peludi i to toliko ne smeta alergičarima na pelud, nego oni stvaraju malo bolji imunitet, odnosno imunosni sustav ne reagira toliko koliko je kad je vani izložen peludi. Medene inhalacije ne preporučuje se jedino osobama alergičnima na med ili oboljelima od epilepsije. Za sve druge je blagotvorna već nakon samo par tretmana. Ono što je našim sugovornicima zajedničko je ljubav prema pčelama i prirodi. Zbog toga je i većina inhalacijskih kućica samoodrživa. Struja je iz solarnih panela, voda iz obližnjih potoka, a rukom rađene kućice su ekološki prihvatljive. Znači, to je kućica sagrađena sva od drveta. Boja nikakova, nema ništa boje. Znači, mora biti sve ekološko, to je jako bitno. U njihovim zelenim oazama posađeno je cjelogodišnje medonosno bilje, a u vrijeme zime kada pčele ne izlaze na pašu, za inhalaciju ljudi koristi se propolis. Sav taj trud pomalo se počeo isplaćivati, iako gosti, inozemni, ali sve više i domaći, najčešće za apiterapiju čuju slučajno. 99% turista ne zna što, o čemu se radi, ali dođu, recimo, ponukani sa tablom apiterapija i med, pa ih i zanima. Teško se nagovoriti. E onda kad dođu prvi puta, ono, probi se led, jel, kad vide, no, uf, vau, kak sam noćer spavala i tako. Neko osjeti to već nakon prve inhalacije. Karlovčanka Leandra i njena majka Mirjana same o tome svjedoče nakon 4 tretmana. Prvu muči kašalj, drugu astma. Ovako, osjećam se da bolje spavam definitivno. Jedino ono po noći, prvo kad se legnete, imate onaj dio kašljanja dok se ovo valjda sve nešto ne izravna. Ali mirnije spavam i spavam cijelu noć. Evo, sad sam to četvrti puta, još kćeri nisam htjela reći, ja se bojim reći. Ja sam inače po 4, 5, 6 puta znam pumpati sa pumpicom. Ja sam se učer samo jedan puta pumpala. Ali moram vam reći, skeptična je bila. Jedna se dala nagovoriti. Da, ja priznam jer sam rekao, em ne dišem, em je teško, promjena vremena, sve živo osjetim, pa ću sad doći tu, rekao, ja ću se onesvestiti. Jel, bilo me je strah.
Međutim, kad sam prvi put došla, ona prva malo i onda i polako sad uživam. Sad u stvari već bi mogla zaspati tu. Da. I sve zbog pčelica. Sve zbog pčelica, da. Uz api inhalacijske kućice postoje i api komore u kojima ljudi s pčelinjim košnicama mogu boraviti više dana. Na OPG u Grguriću u Dvorjancima bit će otvorena uskoro, a u starim selima već postoji mogućnost spavanja s pčelama. Ovo iza nas je zapravo smješteni kapacitet, apartman, odnosno vikendica koja je prenamijenjena u apartman i koja ujedno ima i api inhalacijsku komoru. I to je taj dio inovacije kojem težimo, dakle to je spoj pravog turizma i pčelarstva. I evo možemo vidjeti ovdje ove prekrasne vinograde u neposrednoj blizini, tako da jedan pravi odmor za dušu i tijelo. Netaknuta priroda prednost je Karlovačke županije, zbog toga ljudi rado dolaze i na api destinacije. Kako bi svoje goste dodatno zadržali, već sad se planiraju i smještajni kapaciteti, ali i umrežavanje s ostalim pružateljima različitih turističkih usluga. Pa evo imamo sjajne primjere, konkretno na ovom širem dugoreškom području konjičkih rančeva, dakle o jahačkom konjičkom turizmu govorimo. Tu je sve prisutni cikloturizam, imamo ribolov, u ovom slučaju api turizam, dakle svi oblici turizma koji se odnose na neke posebne interese mogu, međusobno su kompatibilni i komplementarni, mogu se nadopunjavati. A da bi se netko bavio api turizmom, mora zadovoljiti nekoliko uvjeta. Pa mora najprije biti pčelar, znači imati završenu edukaciju kao pčelar i mora imati certifikat za apiterapiju.